O moj Isuse, zahvaljujem ti na tvojoj ljubavi koju mi daješ u svakom trenutku. Moj cijeli život neka tebi pripada, ja sam tvoje dijete. Moj Spasitelju, dopusti mi da živim u tvojoj Božoj volji. Uzmi moju volju i pokloni mi svoju volju. Uzmi moje srce i pokloni mi svoje srce. Ja sam spremna tebi sve dati, moj cijeli život. Pusti me da u potpunosti živim u tebi. U svakoj tvojoj misli, riječi, dijelu, koraku i muci želim biti prisutna i s tvojom osobnom ljubavi i ljubavi tvoje svete majke voljeti. U tvoju se volju cijela zaključavam i u tvoje presveto čovještvo. Otkucaj moga srca u tvojim otkucajima, moj dah u tvom dahu, moje misli u tvojim mislima, moj pogled u tvom pogledu, moje riječi u tvojim riječima, moje muke u tvojim mukama, moje molitve u tvojim molitvama, moja ljubav u tvojoj ljubavi. Isuse, budi ti moj život i moja predanost, ja u tebi i ti u meni. Učini sve u meni i sa mnom ono što bih ja trebala učiniti tako da uvijek mogu biti ujedinjena s tobom. Dopusti mi da se u tebi molim, patim i radim, ujedinjena s tvojom svetom majkom. O Marijo, ti si moja mama. Ja te molim, zaključaj sve što govorim, mislim i radim, sve što molim i patim u svoju ljubav i u svaki svoj čin koji si ti u Božoj volji radila. Tako da sam ja u potpunosti tvoje dijete i sudjelujem u tvojoj slavi i ljubavi. Zaogrni me svojom ljubavlju, svojim vrlinama i zaslugama, tako da Isus tebe u meni vidi i u meni pronalazi ljubav svoje majke.